Tisuće vrsta, životinja i biljaka živi na planetu Zemlji. Svi mi dijelimo ovo mjesto koje zovemo dom. Ljudska bića trebala bi biti najinteligentnija stvorenja koja žive na planetu Zemlji. Kako li je samo moguće da smo onda upravo mi ti koji ju uništavamo? Još imamo vremena da promijenimo način na koji tretiramo naš planet. Svi mi možemo učiniti taj izbor već danas. Svi mi možemo poduzeti akcije koje će kreirati budućnost koja poštuje naš planet i osigurava budućnost generacijama koje slijede, koje će i dalje moći uživati u njemu na isti način na koji to mi možemo danas. Jeste li ikada zamislili mjesto u apsolutnoj harmoniji s prirodom? Skriveno mjesto gdje je vrijeme stalo više od stotina godina, to je El Lugar. Projekt smješten u srcu kišne šume u Kostarici, koja cilja na očuvanje vrijednih blaga koja nam je naša majka zemlja dala. El Lugar se prostire na preko 1200 hektara i lociran je u Sarapitiju, samo sat i pol od glavnog grada San Jose. Međutim, što je to što El Lugar čini toliko posebno? Jedno stablo neće biti odsječeno. Sa samo 0,3% svjetske kopnene mase i 4% svjetskih vrsta, Kostarika se često navodi kao najviša vrsta po jedinici površine na svijetu. U El Lugaru ima više od 600 stabala od 73 vrste. Niti jedno brdo neće biti izravnato. Kao dio snažne obveze da se zemljište sačuva onakvim kakvim jest, skupina stručnjaka osmislila je El Lugar na način da nijedno brdo neće biti izravnano, zadržavajući time čaroliju i šarm krajolika za buduće generacije. Gradnja prema prirodnom povjetarcu, odnosno poprečna ventilacija. Zahvaljujući raznolikosti brda i drveća, El Lugar će se graditi na strateškim područjima kako bi se iskoristio najugodniji prirodni povjetarac dostupan na tom području. Upravo to smanjit će upotrebu klima uređaja i pridonijeti energetskoj učinkovitosti. Bez zatrpavanja površine. Sve će se zgrade u El Lugaru graditi na stupovima koristeći najnovije tehnologije za izgradnju bez zatvaranja zemljišta betonom. To će omogućiti kišnici da slobodno teče kopnom zadržavajući prirodnu drenažu koja stoljećima hrani jezera i rijeku u El Lugaru. Prirodni sustavi kanalizacije. Koristeći vrhunske tehnike, El Lugar imati će prirodni kanalizacijski sustav koji koristi najnovija dostignuća u zelenoj tehnologiji. Korijenje različitih vrsta biljaka i cvijeća zamijenit će upotrebu kemikalija tijekom cijelog postupka pročišćavanja kanalizacije. Energetski sustav izmjenične istosmjerne struje, solarni paneli i IIS energija. Energetski sustav IIS pružit će El Lugaru električnu energiju putem baterija koje se pune solarnom energijom. Na taj način postignuta visoka razina električne učinkovitosti, koja omogućuje upotrebu gotovo sve proizvedene električne energije. Prostor. Kada smo planirali El Lugar, stvorili smo prostor između zgrada i cijelog odmarališta. Prostor je rijedak. Prostor je vrijedan i prostor je upravo ono što čovječanstvo traži kako bi živjelo u zajedništvu sa zemljom. Ovo je El Lugar i ovo je ono što mi zovemo u zajedništvu s prirodom.